Bajka Zlatna guska dio je mjuzikla Asje Kale i Ingrid Flesch, priča iz pera braće Grimm. Gotovo svi znaju da je to pripovijest o Zvekanu, seoskom momku kojega zbog njegova dobrog srca šumski vilenjak nagradi guskom od čistoga zlata. Zvekan će na kraju oženiti lijepu kraljevnu i ostatak života proživjeti u sreći i izobilju. Ali u sredini priče skriva se jedna ružna ljudska osobina, pohlepa kojoj katkad nema granica. Upoznajte tri krčmareve kćeri koje će se pokušati dočepati Zvekanove zlatne guske. Slijedi pohlepna pjesma. Ne bismo više lile znoj u ovoj krčmi čađavoj. Bile bi najljepše mi u selu i vizavi. I šire svi bi nas znali kao dame tri. I konje tjerale u kazda i svih kuća vide nas. Bile bi najljepše mi u selu i vizavi. I šire da nam se zlatne guske domoći. Zlatne guske domoći.